Lijepi pozdrav svima i dobrodošli na moj kanal. Danas budem radila posno dizano tijesto. Evo i tu su svi sastojci, za to će mi trebati 1 kg brašna tip 550, 2 suha kvasca, 3 žličice soli, 3 žličice šećera i 80 ml ulja. I tu je mineralna voda, negdje oko 300 g, napisat ću vam točno koliko bude trebalo. Evo sad sve te sastojke stavljam u posudu za miksanje. Kod mene bude to mikser izmiksao. Stavljam šećer. Malo spromiješam. Dodajem i sol. Ulje. Za početak 300 ml vode. I sad ovo na miksanje. Evo i tijesto je dobro izmiješano. Posuda čista, sve se skinulo, evo. Tijesto izvadim. I nakon 10 minuta miksanja tijesto je dobro izrađeno. Sada ga malo tu premijesim i stavim u posudu na uljenu koju sam se već tu pripremila. Evo, a i podloga je malo sam nauljena. Ovo radna površina. Evo. I sad jedan negdje sat vremena odmora. Ili ako želite staviti u pečnicu na 30-40 stupnjeva. Da bude to prije gotovo. Evo, sad to prekrijem sa folijom prozirnom. I na odmor. Evo i nakon prvog dizanja 20 minuta u pečnici na 30 stupnjeva. Idem sad malo samo ovo sa prstima na uljenima dobro što je još preostalo ovako ovo tijesto. I još jedno dizanje sad negdje oko pola sata i ovo bude brzo gotovo. Jer treba i brzo tijesto i jednostavno tijesto. Evo. Evo sad tijesto opet dobro omotam, vlažna krpa gore i u pečnicu. Evo i još nakon pola sata u pečnici tijesto super izgleda. Evo, sada ga podijelim na više dijelova. Evo, tijesto sad kratko ostavim oko 15 minuta ovako i onda mogu izrađivati. Evo, jedni budu klipići posni, peciva, a jedni sa šunkom, sirom i tu je kečap, malo sa origanom, papro i solju.
Evo, tijesto razvaljano. Malo ga još ovako samo premažem sa uljem. I može se sad rolati kako želite. Ovo. Ja budem samo ovako sad. Evo sad kad su kiflice ovako lijepo narasle, mogu zagrijanu pečnicu na 180 stupnjeva, pa negdje 20 minuta. Ove posne kiflice pečene su evo nakon 25 minuta, premažem mineralna voda, malo ulja i malo soli. Još dok su vruće ovak i onda ih kratko prekrijemo onak s krpom da otpuste. Super fine.